Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus glavarima svećeničkim i starješinama narodnim: drugu prispodobu čujte. Bijaše neki domaćin koji posadi vinograd, ogradi ga ogradom, iskopa u njemu tijesak i podiže kulu, pa ga iznajmi vinogradarima i otputova. Kad se približilo vrijeme plodova, posla svoje sluge vinogradarima da uzmu njegov urod. A vinogradari pograbe njegove sluge, pa jednoga istukoše, drugoga ubiše, a trećega kamenovaše. I opet posla druge sluge više njih nego prije, ali oni i s njima postupiše jednako. Naposljetku posla k njima sina svoga, misleći: poštovaće mog sina. Ali kad vinogradari ugledaju sina, rekoše među sobom: ovo je baštinik. Hajde da ga ubijemo i imat ćemo baštinu njegovu. I pograbe ga, izbace iz vinograda i ubiju. Kada dakle dođe gospodar vinograda, što će učiniti s tim vinogradarima? Kažu mu: opake će nemilo pogubiti, a vinograd iznajmiti drugim vinogradarima koji će mu davati urod u svoje vrijeme. Kaže im Isus: zar nikada niste čitali u pismima: kamen što ga odbaciše graditelji postade kamen zaglavni. Gospodnje je to djelo, kakvo čudo u očima našim. Zato će se, kaže vam, oduzeti od vas kraljevstvo Božje i daće se narodu koji donosi njegove plodove. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima svetoga evanđelja, uništili se u nama naši grijesi. Evo, izvolite sjesti. Ako ste pažljivo slušali, pratili Isusovu poruku tih zadnjih nedjelja, onda ste mogli vidjeti kako nam Gospodin daje prijekor. Koji nam prijekor Gospodin daje? Prošli puta vidjeli smo da govori židovskim svećenicima i poglavarima, starješinama narodnim. I onda Isus prošli puta kaže, zaista kažem vam, kaže: grešnici, bludnice i carinici pretekoše vas u kraljevstvo Božje. O tome smo razmišljali prošle nedelje. I to zaista, ako smo pravi vjernici, ne bi voljeli. Da nas veliki grešnici ili bludnici, dakle i oni koji su bili prestupnici, da nas pretekoše u Božje kraljevstvo. A danas ide dalje i onda govori: zato će se, kažem vam, oduzeti od vas kraljevstvo Božje i daće se narodu koji donosi njegove plodove. Oduzet će se od onih, dakle, koji ne mare i koji ne surađuju s Bogom i tako se lako odmetnu, niti primaju, niti to onda dijele dalje, nego prokockaju, oduzet će se od vas i daće se ljudima koji će donositi plodove Božjega kraljestva. Rekli smo: Bože, sačuvaj. Baš teške riječi Gospodin govori. I kome to govori? Govori svećeničkim glavarima i starješinama naroda. Govori danas, drugim riječima, nama. I naravno da nije to lak govor i ljudi ne vole slušati takve kritike. No da vidimo o čemu se radi. Idemo u čitanja. Prvo čitanje, dakle i u prvom čitanju i u evanđelju imamo govor o vinogradu. No i u prvom čitanju opisuje koliko je Bog ljubavi uložio, koliko truda i velike brige da bi obrađivao svoj vinograd. A onda u evanđelju govori o vinogradu svome i o vinogradarima koje je povjerio na brigu taj vinograd.
No, moramo razumjeti o čemu je tu riječ. Najprije u prvom čitanju gdje vidimo, znači, Boga s kojom ljubavlju on se brine za svoj vinograd, s kojom brižnosti obrađuje taj vinograd. No, tako puno je dao za svoj vinograd, no toliko puno uložio, a taj vinograd je na kraju podbacio. Umjesto da je rodio grožđem, on je izrodio vinjagu. E sad mene zanima. Znači, baš u crkva nam predlaže ova čitanja gdje je riječ o vinogradu, o vinogradarima. Baš u ovo vrijeme kada ste vi bili puno zaokupljeni vinogradom, jel tako, i kada je bilo i berbe i svega toga, da bi mogli bolje razumjeti koliko truda treba, znači, oko vinograda, oko vinove loze, kaže da vinograd traži slugu. Da vinograd traži slugu. Koliko brige, a tako se može sve izjaloviti. Da bi mogli bolje razumjeti ovu prispodobu. No, toliko puno je Bog uložio, sve je dao, puno je dao, a vinograd njegov je podbacio, nije rodio grožđem, nego je urodio vinjagu. Šta biste vi učinili s takvim vinogradom? Znači, uložite puno jedne godine, toliko se trudite, toliko mučite i umjesto da taj vinograd urodi grožđem, da donese dobar plod, ono vinjaga, ništa od grožđa, ništa od uroda. Pa druga godina, pa treća godina, pa šta bi vi sa tim vinogradom? Pa iskrčili bi taj vinograd, ne bi li? Šta će taj vinograd trošiti zemlju i vašu snagu, energiju i vrijeme, a nema nikakve koristi tog vinograda? Normalno bi bilo ako se trudimo i ulažemo vrijeme da nam donosi plod. I onda kaže što će Bog učiniti. Znači, kaže, dići će od njega ruke, neka propadne, nek zaraste u draču, trnje i korov. I onda govori riječi, tko je taj vinograd? Djeco, šta mislite, tko je taj vinograd? Jel vi znate šta mislite, ko bi mogao biti taj vinograd, o kome to Bog govori? Ko mi znat, ko je taj vinograd? Ponavljali smo u psalmu, vinograd gospodnji dom je tko? I Izraelov, dom je Izraelov. To smo ponavljali. Drugim riječima kaže, gospodnji vinograd, to je dom Izraelov, to je Božji narod. No, u današnjem smislu, u svjetlu Novog Zavjeta, a tko je sad taj dom, ovaj, ili vinograd gospodnji? To smo tko? Mi, crkva, Božja obitelj. Znači, toliko, zapravo Bog govori, toliko truda oko nas, toliko se trudi, toliko ulaže, toliko milosti nam daje, toliko sredstva milosti, a mi ne marimo i gotovo nikakve plodove ne donosimo za Božje kraljestvo. I to lomi Božje srce, lomi Božje srce. Crkva, dakle Božji narod, mi, primajući Božju milost, primajući sve što nam je potrebno da imamo život u punini i blagoslovljeni život, da imamo život u pobjedi pod Božjom zaštitom, mi bi trebali najprije biti blagoslovljeni, a onda biti blagoslov za svijet. Crkva je sakramenat spasenja. Crkva je jedino što Bog ima u ovom svijetu koji je bolestan na smrt i toliko pun nepravda i toliko pun mržnje i toliko pun nasilja, zaista je bolestan i toliko nemorala, toliko se toga raspada, nema niti poštenja. I gospodin ima samo crkvu, ima samo svoj narod da bi po nama donio obnovu u ovo društvo. I obnove nema. Zašto nema? Zato što crkva kao da nema snagu. Ljudi se pretvaraju u ritualne vjernike, ritualne, znači dođem samo obaviti krštenje, dođem samo obaviti pričest, dođem samo obaviti krizmu, samo ću obaviti, odem van i živim kao svijet. Nismo mi Božji narod. Ritualni kršćani nisu Božji narod, oni su sebe ispisali i ne žive svoju vjeru. Božji narod je onaj koji pripada Bogu. Nominalni kršćani koji se nazivaju kršćanima, životom to nisu. I gospodin kaže, što da radim sa takvim ljudima? Ja ću pustiti neka zarastu u korov, drugim riječima, neka onda zlo, kad su se predali zlu, a ne mojoj milosti, da budu sretni, blagoslovljeni. Toliko ulažem, ali kad čovjek neće i neće, Bog poštuje čovjeku u slobodu. Zato nas Bog poziva na obraćenje. Bog ne želi tako. Želi nas privući konopcima ljubavi, da bi nas obratio, da shvatimo, nema nam života izvan Boga. Ako želite imati sretan, blagoslovljen život, dođimo, nemojte se predati grijehu, jer taj život vodi u smrt i propast. Predajmo se Bogu i njegovoj milosti. Gospodinu srce plače kad vidi koliko se trudi, što nam sve želi dati, i kad ljudi u svojoj slobodi Bogu kažu ne i rade po svome.
Ritualno kršćanstvo nas neće spasiti. Kad budemo pravi vjernici, da živimo svoj odnos s Bogom i onda živimo tu milost, tada ćemo biti sol zemlje i svjetlo svijeta. I Bog će po nama ozdravljati ovaj svijet, raspršiti sve to zlo, raskrinkati to zlo da se raspadne. Jer tamo mi gdje donosimo Isusa i Božje kraljestvo, tamo zlo mora bježati. Zato kaže kršćani, crkva, to je rješenje. To je rješenje za ovaj bolesni svijet. Kršćani koji su u vjeri. No sad u evanđelju imate vinogradu, rekli smo to je Božji narod, i vinogradari. A tko bi bio ti vinogradari kojima je Isus povjerio svoj vinograd? Šta mislite, djeco, ko bi bio ti vinogradari? Šta misliš, Noemi? Ko bi bio ti vinogradari koji su zaduženi za Božji vinograd? A rekli smo, Božji vinograd, to je Božji narod. Tko zna tko bi bili ti vinogradari? Jel netko zna? Isus je, on je gospodar vinograda. A kome je povjerio da se brine za njegov vinograd? Adam i Eva, dobar pokušaj. Ljudima, kojim ljudima? Apostolima, dobro. Nama, u redu, u Isusovo vrijeme, dobar pokušaj. Svi ste vi na neki način u pravu. Dakle, dobar pokušaj, jako lijepo. Znači, u Isusovo vrijeme ti vinogradari su bili svećenički poglavari i starješine naroda. U naše vrijeme ti, dakle, vinogradari koji se moraju brinuti za Božji vinograd ili za Božji narod. Znači, ti vinogradari koji se brinu za Božji narod su tko? Sve? Tko još? Ljudi, časne, sestre, redovnici. Tko još? Vjeroučitelji. I oni se moraju brinuti za one, jer govore o Bogu, oni bi morali biti, dakle, kao vinogradari za djecu kojima predaju vjeronauk. Vidite, svećenici su ili najveća propaganda za Isusa ili najveća antipropaganda za vjeru. Vjeroučitelji na radnom mjestu u školi, oni su najveća propaganda ili najveća antipropaganda za vjeru i za crkvu i za Boga. Jer ako su vjeroučitelji puni žara, puni ljubavi za Boga, i ako gore, ako su oni oduševljeni za Boga, oni će to prenijeti, dakle, to oduševljenje na djecu, tako da gledajući njihov primjer vjeroučitelja, djeca u školi će se zaljubiti u Isusa, biti oduševljeni vjerom. Ali ako vjeroučitelji ne budu prava propaganda, ako njihovo srce bude hladno, ako vjeronauk u školi sam bude kao neki predmet, onda će djecu samo odbiti od Boga i od vjere. Neće biti propaganda, nego antipropaganda. Sad, šta mislite, jesu naši vjeroučitelji, djeco, propaganda za Isusa ili antipropaganda? Jer vas oni oduševljavaju za Isusa ili ne baš? A šta više, jel oduševljavaju ili ne baš? A, ne pričaju djeca. Znači da moramo itekako moliti za svećenike, da moramo moliti za naše vjeroučitelje. Znači, svećenici i vjeroučitelji će odgovarati pred Bogom za sve one ljude, i pogotovo vjeroučitelji, za svu onu djecu kojim je Bog povjerio da ih odgoje i oduševe za Isusa. I ako nisu ih oduševili za Isusa, nego odbili od Isusa, pa oni će odgovarati za to. Znate, kad sam ja bio vjeroučitelj u škole, onda si uvijek tak mislim, dok sam u Trnju predavao, poslije u Pakracu, pa sam došao u Lupoglav, pa Brckovljanima, ali uvijek isto. Ti vidiš, kad ti nosiš žar i oduševljenje za Isusom, to se prelijeva na djecu. Onda i djeca to poprimaju. I onda i djeca upoznaju Boga po meni i onda se zaljube i žele to slijediti. Znate, kad sam ja u Trnju kao veličasni predavao vjeronauku u školi od prvog do osmog razreda, mene, kad bi ja ušao u školu, ako je bio odmor, kad bi ušao u školu, trebalo mi je najmanje 5 minuta da od ulaznih vrata škole dođem do zbornice. Jer to djeca bi došla i oni bi trčali, sam da te ne sruše, morao bi sve zagrliti, pomaziti, križić dati. Oni su osjetili tu ljubav koju ti nosiš. Znate, tako bi to trebalo biti. Kada smo mi svjedoci, kada smo mi sol, djeca to osjete, oni trebaju takvu ljubav. Mislim, danas vjeroučitelji kad jesu, kakvu onu poruku nose, da li imaju djeca tu povjerenje, da li osjećaju da su oni nešto drugačije od ostalih profesora i nastavnika.
Jesmo li mi propaganda ili antipropaganda? Zato je toliko važno, evo, moliti i za svećenike, redovnike i redovnice, oni su vinogradari. Ovi vinogradari u evanđelju nisu dobro ispunili svoj zadatak, loše su upravljali Božjim narodom, otišli, bili su neposlušni i odveli su ga na stramputicu. Bog im je slao proroke, znači slao im je druge ljude koji su ih trebali upomenuti, na kraju dođe Božji sin, a oni su ga razapeli. Tako da trebamo vinogradare, za vinogradare, znači oni koji se brinu za Božje stado, itekako moliti. Ali evo sad što bih vam želio predstaviti. Dakle, morate razumjeti da i vi roditelji koji imate svoju djecu, evo sad su i tu prvopričesnici, a roditelji su svoje prvopričesnike i vjerujem da se vi radujete ovome što će biti za 2 tjedna. Za 2 tjedna je vaš veliki dan. Za 2 tjedna ćete ovako sjediti i onda će biti vaša prva sveta pričest. Dakle, morate razumjeti da vi roditelji ste također vinogradari i da vi roditelji također imate svoj vinograd. Jeste kad o tome razmišljali? Da vi imate svoj vinograd. Koji je vaš vinograd, roditelji? Jer možete zamisliti. Vinograd koji vam je Bog povjerio, za koji se morate brinuti. Koji je vaš vinograd? Vaša obitelj, je li tako? Roditelji, vaša obitelj, to je vaš vinograd. Bog vam je povjerio, znači, obitelj da se brinete. No, pogotovo tu su onda vaša djeca koju morate odgojiti. Vidite, djeca, to je naravno da uče od svojih roditelja. Znači, djeca su kao spužve, uvijek znamo reći i da oni gledaju u svoje roditelje, ono što vide na njima, sve upijaju i poslije to oponašaju. Djeca uče ono što doživljavaju. Recimo, ako su vidjeli, dakle, na svojim roditeljima ili u svojoj obitelji, da se oni stalno svađaju, šta mislite, danas kad odrastu, kakve će biti djeca? Kako će biti? Pa ono kako su naučili, to će biti u krvi, to ih programira. Primjer roditelja, znači, se usjeće, programira vašu djecu, tako da oni kad odrastu, oni to ponavljaju, oni to repetiraju. Dakle, tako se ponašaju, niti ne mogu drugačije u toj situaciji, jer nisu drugačije programirani, ne znaju drugačije. Tamo gdje djeca doživljavaju da se u obitelji stvari rješavaju galamom ili vikom ili vrijeđanjem, gdje se stalno u obitelji kritizira, ili gdje se stalno u obitelji ogovara, ili gdje se stalno u obitelji negativno priča, gdje se to upijaju, to ponašaju i tako žive. Ne mogu drugačije. Oni će to ponavljati i oni će poslije tako živjeti kako su to naučili od svojih roditelja. Ne mogu drugačije. Znate, zato je toliko važno da im date dobar primjer, dragi roditelji. Da im date dobar primjer. Znači, tako da kada vidite danas, sutra, znači imamo i primjer jednog djeteta koje je živjelo u obitelji gdje su se roditelji stalno svađali, gdje su neke stvari uvijek vikom i teškim riječima rješavali. Sad imate takav primjer gdje su se probleme rješavali ljutnjom, svađom i visokim tonom i galamom i onda imate drugu osobu koja dolazi iz obitelji gdje su se stvari rješavale sve u miru i u staloženosti. I sad taj dečko i cura koji dolaze iz dvije različite obitelji se zaljube. I sad ona je naučio kad dođe takva situacija da galami i da viče, a ovo je naučio da sve u miru rješava. Dok je zaljubljeno, sve štima, jer onda su ružičaste naočale. Ali kada ružičaste naočale prestanu ih, skinu se i zaljubljenost prođe, onda se ljudi vraćaju ustaljenim načinom, dakle, i obrascima ponašanja, a onda je dar mar. Ovaj bi vikao u toj situaciji, a ovoga to samo pokoleba i povrijedi. Jer je on naučio na miran način rješavati te stvari. I evo ti sudara svjetova. Jesmo naučili tako od svojih roditelja, dakle, roditelji, vaš vinograd, gdje bi vi trebali po Božjem odgajati, je vaša obitelj, jesu vaša djeca. Djeca su kao spužva, rekli smo, oni sve upijaju. Tako da ste vi, roditelji, ključni u odgoju svoje djece. Što vide na vama, to će ponavljati, to će oni isto tako živjeti. Koliko puta sam čuo roditelje, koji su imali negativan primjer svojih roditelja, onda oni su rekli, dok smo bili mali, onda smo gledali svoje roditelje kako postupaju na krivi način i loše, onda smo rekli, kad ja odrastem, ja nikada neću to činiti. I sad sam odrastao i sve činim isto što i moji roditelji.
jer ih je to programiralo. To je jače. Jedino uz Božju milost se to može promijeniti. Tako da, roditelji, vaš primjer, vaši postupci, vaše ponašanje, to utječe na vašu djecu. To utječe. Kakav primjer djeca vaša imaju u vama? Vaše riječi koje izgovarate, naravno da utječu na vašu djecu. Koliko ima u obiteljima gdje bi otac ili majka pa teške, pa negativne riječi izgovorili na svoju djecu, to ih određuje. A pogotovo ako je to bila psovka, proklinjanje ili zlostavljanje, verbalno ili fizičko. Pa to ostavlja duboke traume, velike rane i ožujke na duši vaših djeteta. To ih određuje. I onda ranjena djeca reagiraju kasnije na ranjeni način. I taj vinograd nije urodio onim plodom, a Bog želi da taj vinograd u obitelji, jer je obitelj crkva u malom, da rodi Božjim kraljevstvom, da tu vladaju ljubav i mudrost. A to je moguće samo kada živite s Bogom. Ove stvari se događaju i vinograd naš ne donosi plod za Božje kraljevstvo, jer mnogi ljude žive površno kršćanstvo i daleko od Boga i sa snagom duha ovoga svijeta ne mogu živjeti i donositi plodove za Božje kraljevstvo. Moramo se jače povezati s Bogom. U molitvi, u čitanju Božje riječi, u redovitoj misiji pričesti, ne da budemo ritualni vjernici, nego stvarni. Da primimo snagu milosti i onda iz te milosti u suradnji s Bogom da živimo za Boga. Tada će donijeti i osloboditi to blagoslov naš život. Dakle, neki psiholozi idu tako daleko da kažu roditelji, pazite kakve riječi izgovarate na svoju djecu, jer djeca su proizvod vaših riječi. Proizvod riječi koje ste vi izgovorili na njihov život. Ako je bila stalno kritika i stalno negativne riječi, pa ta djeca su tako nesigurna, tako pokolebana, imaju tako lošu sliku o sebi, nemaju osjećaj ni da su voljena, niti mogu voljeti sebe, niti dati ljubav. Tako da roditelji mogu onesposobiti svoju djecu za život. Za pošteni život, za pošteni rad. Roditelji, vi ste umjetnici. Imate najveći zadatak. Ovo malo stvorenje koje vam je Bog povjerio odgojiti za nebo. Zato vam treba Bog. Da vi budete u Bogu, da imate njegovu mudrost, da imate njegov autoritet, njegovu pomoć i zaštitu, jer bit će u tom odgojite kako je potrebno Božje pomoći da možete svoju djecu usmjeriti na pravi put. Jer ako ne budete hodali s Bogom, nema šanse. Nema šanse. Ja gledam, dakle, kroz 30 godina sve te tragedije koje se događaju i to vam stvarno odgovorno tvrdim. Bog nam je važan. Bogu damo malo, s Bogom hodamo, dobivamo stostruko. No, ako se nešto dogodilo krivo, što prije se moramo obratiti, vratiti Gospodinu, da bi On ispravio i promijenio, obnovio i izliječio sve ono što smo mi izranili. Prije nego što taj vinograd bude iskorijenjen. Sada da zaključimo ovaj dio, vidite, rekao bi ovako da su kršćani. Tko su to kršćani? Jesmo mi kršćani? Ajde da vas pitam još jedan. Jesmo mi kršćani? Da. Zašto smo kršćani? Zato što smo čiji? I? Zato što smo Isusovi. Zato trebali bi biti Isusovi. I ljudi u svijetu na nama bi trebali vidjeti da smo njegovi. E, sada kažem, kršćani su jedina knjiga koju će ljudi iz svijeta čitati o Bogu. Jel vi to znate? Kršćani su jedina knjiga koju će ljudi iz svijeta čitati o Bogu. Ti ljudi u svijetu možda nikada neće čitati Bibliju, ali će čitati vas. Vas, vi ste živa knjiga o Bogu, ili vi ste, vaš primjer života je živa knjiga o Isusu. Sad pitanje, kakva ste vi knjiga za Isusa? Da li takva knjiga koja će ljude oduševiti za Isusa ili takva knjiga koja će reći, ako su oni Isusovi, onda će odmahnuti rukom, onda Isusa ne treba. Okreni se susjedu i pita ga, kakva si ti knjiga za Isusa? Kakva si ti knjiga za Isusa? Kakva smo mi knjiga? Što oni na našem primjeru vide? Mi smo ta knjiga koju će čitati ovaj svijet o Bogu. Dakle, mi smo ti koji možemo biti svjetlo ili sol zemlje za Boga, ali moramo doći i živjeti s Kristom. I vrlo kratko, u drugom čitanju, danas Gospodina zato jako poziva na obraćenje. Zalutali smo i zato nam tak ide. Kad se vratimo Bogu, s Bogom gradimo Božje kraljevstvo.
Kad se povežemo s Isusom i Isus dođe i kada mu damo ne važno mjesto, nego glavno mjesto u svome životu, onda on stvara Božje kraljestvo i sve se mijenja i obnavlja, a đavli bježu. Zlo mora otići, ali zato ga trebamo. Moramo se jako obratiti, vratiti Gospodinu, sjetiti se odakle smo pali i vratiti se. A u drugom čitanju, vrlo kratko, Bog nam daje recept protiv briga. Recept, znate šta je recept? Recept. Jeste kad čuli da postoji recept protiv briga? Jeste kad čuli? Jeste čuli da mama ima recept za kolače? Znate to, za recept za kolače. A za recept protiv briga to niste čuli. Eto. Vidite, u Bibliji ima recept protiv briga. Ima u 1. Petrovoj 5.17 i danas što smo čitali, ali pitanje je koliko ste vi to uopće zamijetili. Znači, kaže ovdje, braćo, ne budite zabrinuti ni za što. Da vidite da Bog ne želi da mi budemo zabrinuti. Te zabrinutosti, tjeskobne brige, to je teret i težina koji nam oduzima životnu snagu i radost i ne možemo uživati u životu. Nego kaže što trebamo raditi. Nego u svemu, molitom i prošnjom, očitujte svoje molbe Bogu, a sve u zahvaljivanju ili u zahvalnosti. To je recept. Koji je to recept? Evo da vam kažem, da bolje razumijemo. Recept, znači, Božja volja nije da budemo zabrinuti. To nije Božja volja za njegovu djecu. Jer to nam krade snagu. Ne možemo uživati. Što onda ako se nađemo u napadu briga i zabrinutosti? Da vas pitam, jeste vi kad bili zabrinuti? Jeste kad imali tjeskobnu brigu? Taj pritisak, taj teret. Jeste kad imali? Kad ste bili zadnji puta zabrinuti? Ha? Da vas pitam, halo, kad ste bili, prije koliko godina ste bili zadnji puta zabrinuti? Očito je samo župnik malo zabrinut, pa onda treba pomoć, a vi ste svi već nadešli. Vaši duhovni mišići su jaki. Dakle, zabrinutost, to nije Božja volja za nas. A brige, tjeskobne okolnosti života, znači to tjeraju brigu, zabrinutost i težinu donose na naš život. Vidite zašto trebamo Boga. Samo s Bogom možemo biti toga oslobođeni, samo s Bogom možemo nadvladati. No kako se borimo protiv zabrinutosti? Koji je Božji recept? Imamo, evo, 3 ili 4 stvari. Prva stvar stoji u Bibliji, prva poslanica Petrova 5.17 kaže sve svoje brige bacite na njega. Šta mislite, djeco, na koga moramo baciti svoje brige? Na Isusa, bravo! Kaže, sve svoje brige baci na Isusa. Ako imaš brigu, zabrinutost, što te tjera u tjeskobu, u očaj, znači donosi težinu i teret, baci to na Isusa. Kaže, jer On se brine za tebe. Dođeš Isusu, dođeš pred križ i evo, Isuse, sve ti to dajem. Drugim riječima, ovdje kaže, dođi k Bogu sa molitvom i prošnjom i sve mu reci. Izjade mu se, sve stavi na njega. Jer On se brine. I ta molitva kojom ti daješ svoje brige Isusu, to nije radi Isusa jer On ne bi znao, nego ta molitva je radi tebe. Ona tebi pomaže da bi se otvorio i da bi svoje brige mogao donijeti i staviti na Isusa. Jedni psiholozi koji su kršćanski kaže da malo pomaže psihološki ljudima da se bolje osjećaju i da znaju kako su to stavili u Isusove ruke. Tako da uzmete jedan papir, ceduljicu i onda kada uzmete ceduljicu, napišeš svoju brigu ili svoje brige, tjeskobne koje imaš i kad ste napisali tu brigu na ceduljicu, zgužvate taj papir i bacite taj papir u koš za smeće. I kad te đavo napade tom brigom, da kaže ne, to je bačeno, to više nema nikakve snage nadamnom. Kaže, tak da se sjetite, to je bačeno, napisali se taj problem, napisali se tu tjeskobnu brigu, bacili u smeće, drugim riječima, taj problem nije u smeće bačen, bacili smo to u Isusove ruke, ali kao što je taj problem tamo završio, to ne želim da više utječe na mene. Bog se brine, On će dati svoj dio, ja ću učiniti svoj dio, u suradnji s Bogom i Božjom milošću mi smo pobjednici. I kaže, to doista pomaže da otvorimo ventile, da te tjeskobne brige, zabrinutost, ode s naše duše, da ne budemo pod pritiskom. Znate, ja se svaki dan moram prazniti. Svaki dan moram bacati svoje brige na njega, jer da nema toga, da ne bacam na njega te svoje tjeskobne brige i terete i težine, ja bi vam eksplodirao već 300 puta, ne možda i više. Ne možeš drugačije.
Tako je, to je Božja pomoć za vas, da vam Isus dođe u pomoć. Da bi bili slobodni, najprije tjeskobne brige bacite na njega, da se on može brinuti. Kad ste to učinili, druga stvar, počni zahvaljivati. Ovdje piše, kad ste to učinili, a sve u zahvaljivanju. Počni zahvaljivati Bogu u vjeri da je Bog čuo tvoju molitvu i da je uslišava i da odgovor dolazi. I kada počnete zahvaljivati, zahvaljivanje je najjača molitva vjere. I stvarno se otvaramo da milost Božja dolazi. Treća stvar, zadnja, znači da bi, koji je recept protiv briga, treća, kad zahvaljujemo, šta mislite, šta bi bila treća stvar? Molimo da se Bog proslavi u toj situaciji. Znači prvo, donesemo i svoje brige, bacimo na koga smo rekli, na Isusa. Drugo, onda zahvaljujemo jer vjerujemo da je Bog čuo i da sad on radi u našu korist. I treća stvar, molimo da se Bog proslavi u toj situaciji. I kada to budemo radili, kada taj recept budemo primjenjivali, rezultat toga je da će nas ispuniti predivni Božji mir i radost koji nadilazi svaki razum i čuva naša srca, i onda po tom miru dolazi Božja pobjeda u naše živote. Evo, budimo mudri, evo, radimo te stvari, neka nam bude na korist i neka nam bude s blagoslovom. Amen.